Pozdrav, ja sam knjigoljub. U ime antikvarijata Ezop i svoje, ovih vam blagdana želim puno sreće i zdravlja. I još više pročitanih knjiga. Sigurno svi želimo bolji svijet. Jedan način da tome pridonesemo da sami budemo bolji. A u tome nam mogu pomoći knjige. Ne kaže se uzalud da je knjiga najbolji prijatelj. Uvijek iskren i uvijek tu.